Od 2. svibnja iz Osijeka će se ponovno svakog tjedna letjeti za Minhen. Ono što je važno naglasiti je kako će ova linija zbog dobre potražnje od tada postati cijelogodišnja. Tako da će se operirati u standardnim terminima, ponedjeljkom, petkom, dvije rotacije tjedno, u pravilu do kraja godine, a onda ćemo za 23. godinu nastaviti po stalnom programu, odnosno očekujemo da će ti letovi biti stalni i ustaljeni od 2. svibnja pa nadalje. Zračna luka Osijek, odnosno generalno sve zračne luke, mogu i trebaju biti generatori ekonomskih i gospodarskih promjena. Tako da sa ovom međunarodnom linijom, prvom međunarodnom linijom koju smo uspostavili sa Croatia Airlines, u stvari dobivamo nekakav vrata, prozor u svijet i s tim letom se vežemo u stvari na ostale destinacije u Europi i u svijetu. Ne samo u turističkom smislu, ne samo u smislu friends and relatives, odnosno prijatelja i rodbine, već upravo i na tragu mogućnosti otvaranja dolazaka i gospodarstvenika u smjeru Osijeka. Planovi za ljeto, kažu, još nisu definirani, jer cijela povoljna situacija u svijetu u velike utječe na avioindustriju i njihovo poslovanje. Nadamo se da će se cijela situacija primiriti i da ćemo imati nekakve konkretnije odgovore, odnosno ugovore sa ostalim kompanijama. Još uvijek čekamo situaciju kako će se ona odraziti na turizam, kako će se odraziti na cijelu tu industriju, tako da nemamo još uvijek potpisane ugovore, pregovaramo intenzivno sa niskotarifnim kompanijama i nadam se da ćemo vrlo brzo imati a, konkretne odgovore. Nažalost, na tragovec spomenutog ni prošla godina nije bila laka za Osječku zračnu luku, ali ističu kako su ipak zadovoljni. 21. je imala pomak prema naprijed s ovom međunarodnom linijom prema Minhenu. Smo imali dobar odaziv, odlične brojeve, jako smo zadovoljni s njim, bez obzira što je linija počela prometovati i u zimu i što je tamo u onom drugom, trećem, četvrtom valu. Na kraju godine sjećamo se svi Hrvatska stavljena u crvenu zonu. Brojevi su bili jako dobri. Očekujemo da će ti brojevi rasti, da će se situacija u svijetu i u Europi pa i u Hrvatskoj smiriti i da će u konačnici da ćemo nastaviti normalno živjeti i da će ova 22. pa onda 23. ići prema boljem.